Upravo smo održali sastanak sa predstavnicima komora, sindikata i udruga socijalnih radnika u Republici Hrvatskoj, ministrica Murganić i ja. Još jednom izražavamo našu sućut obitelji gospođe Poplašen, koja je jučer, nažalost, ubijena prigodom ove velike tragedije u Đakovu. Želimo oporavak gospodinu Paviću, pravniku koji je prigodom tog nemiloga incidenta zadobio teške ozljede. Također želim zahvaliti ministrici Murganić na brzoj reakciji jučer, koja je otišla osobno u Đakovo. Očekujem od policije da provede sve odgovarajuće izvide i radnje kako bi se utvrdile sve okolnosti ovoga kaznenog djela. Također želim zahvaliti danas predstavnicima socijalnih radnika na pojašnjenjima koja su nam dali, a riječ je o nizu otvorenih pitanja i problema s kojima se ljudi u sustavu socijalne skrbi godinama suočavaju. Dakle, ukupno imamo u Hrvatskoj oko 2500 socijalnih radnika, ukupan broj ljudi koji se bave ovom problematikom, uključujući i domove, čak 7200. Oni brinu o zaista ogromnom broju korisnika u Republici Hrvatskoj. Ja im ovaj puta želim zahvaliti na njihovom radu, pokazati respekt i poštovanje prema onome što rade u okviru svoje profesije. Mi smo ponukani ovim teškim incidentom zaključili da postoji nekoliko područja u koje možemo poboljšati i unaprijediti sustav. Prvi je izmjena koja je već i ovako i onako trenutno u pripremi kaznenog zakona, koji bi stručnim radnicima u sustavu socijalne skrbi osigurao status službene osobe, čime bi se, ja vjerujem, i ovakve situacije, dakle i fizičkih napada i prijetnji, sigurno smanjile. Drugo je da učinimo iskorake u sustavu fizičke zaštite u centrima za socijalnu skrb, jer očito da, bez obzira što taj sustav već postoji, nažalost, ministrica jako dobro zna, bio je jedan ovakav slučaj ubojstva i prije skoro 20 godina u Splitu i tada su poboljšane i poduzete određene mjere, no očito da to, evo, kod ovog primjera se pokazuje da nije dovoljno. Također, smatram da moramo ozbiljno poboljšati međuresornu suradnju, jer da bi ovaj sustav da ide na korist i na dobrobit korisnika socijalne skrbi kvalitetno funkcionirao, bitno je da su responsivni svi akteri u nizu, bilo da je riječ o obrazovnom sustavu, o zdravstvenom sustavu ili pak o centrima za socijalnu skrb. Samo ukoliko svi, a naročito stručni radnici ovdje, imaju cjelovitu informaciju o pojedinim slučajevima, može se donositi i adekvatna procjena rizika i prijedlog daljnjega postupanja. Na tom tragu moramo vidjeti što se još može učiniti u unapređenju zakonskih akata koje reguliraju materiju, bilo na razini zakona ili podzakonskih akata, kako bi se precizirale nadležnosti različitih dionika u procesu. Ono što ćemo također nastojati učiniti je da u dijalogu i sa udrugama, sindikatima i komorama, a naravno na inicijativu i prijedlog nadležne ministrice i ministarstva, sve ove potrebne promjene i iskorake napravimo u primjerenom roku kako bismo poslali poruku koja će ići i na dobrobit korisnika sustava socijalne skrbi, a naravno i poboljšala sam status i položaj uopće u ovom sustavu društvene solidarnosti koje zaslužuju i treba imati djelatnici koji se bave socijalnom skrbi. Hvala vam. Da smo imali jedan vrlo konstruktivan i kvalitetan sastanak sa našim premijerom. Dobili smo priliku ukazati vladi, odnosno premijeru, na stanje u sustavu socijalne skrbi, na svim onim poteškoćama i izazovima s kojima se suočavamo, i to ste već čuli, jeli, od samoga premijera. Mi očekujemo da će ovaj sastanak i ova situacija danas i ovo vrijeme u kojem sada jesmo i trenutak biti jedan prelomni moment
u pogledu percepcije djelatnosti socijalne skrbi u javnosti i odnosa cijelog društva prema ovoj djelatnosti. Ovo je odgovorna djelatnost, teška djelatnost i ona zapravo ne može biti uspješna i ne može biti kvalitetna bez podrške nositelja politika i onih zapravo koji artikuliraju tu djelatnost prema javnosti. Žao nam je što je moralo doći do ovako teške situacije, pa da se svi okupimo za istim stolom i izanaliziramo što možemo mijenjati, ali ja vjerujem da ćemo ipak od danas nadalje ići u jednom pozitivnom smjeru i htjela bih zapravo poslati poruku svojim kolegicama i onima koji rade u sustavu da ostanu na nogama, da ih ne uplaši ovo što nam se svima dogodilo, nego da zajedno svi idemo naprijed i da mijenjamo našu praksu i da mijenjamo i uvjete i dakle sve ono što u djelatnosti u sustavu treba napraviti kako bi i dalje djelovali na korist naših građana koji trebaju usluge i pomoć sustava socijalne skrbi i samih socijalnih radnika. Kada konkretno će se to dogoditi? Dakle, status službene osobe, kada socijalni radnici mogu očekivati te promjene? Pa ne znam hoću li ja odgovarati ili ministrica, ali mislim mi smo se dogovorili da se žurno ide u one zakonodavne promjene koje se mogu napraviti, a obzirom da je to naš višegodišnji zahtjev i očekivanje, mi smo se dogovorili da će se po tome najžurnije moguće postupiti. Evo, ja bih prije svega rekla da nam je ovaj sastanak izuzetno značaj. Ja kao ministrica mogu reći da sam i u vladi sa drugim kolegama i sa premijerom vrlo često u kontaktu, svakako po pitanjima koja su vezana za problematiku nadležnog ministarstva. Međutim, ovo je jedna specifična situacija kada nam je ovaj sastanak, ovo zajedništvo, a i poruka i podrška od predsjednika vlade nama u sustavu izuzetno značajna. Kolege su uplašene, ja to stalno ističem i to nije sada nekakva priča, međutim vidjeli ste danas, bili ste sa nama, pitamo se zaista do koje mjere ćemo moći biti dovoljno stabilni i prisebni da budemo na usluzi građanima i da provodimo sve one dužnosti i ovlasti koje nam je u stvari država dala. Mi smo, evo ja moram to reći, već danas ujutro prijavljeno je iz dva centra da su bili incidenti, razbijanja stakla, vrijeđanje i napadi na socijalne radnike. I poneki puta u društvu se nekakve ovakve reakcije kod pojedinih naših kategorija korisnika i ponavljaju, one su na neki način okidač. Ono što nam je se stalno ističe da imamo skoro svakodnevno u svome radu prijetnje. Ono što nije dobro da smo mi prihvatili da je to dio našeg posla, vrlo često se te prijetnje ne prijavljuju. Međutim, postoje analize od strane komore i sindikata da imamo čak oko 70% različitih prijetnji, odnosno 70% je zaposlenih imalo neku prijetnju, bilo verbalno ili čak je bilo i fizičkih napada. Ovo su ekstremne situacije koje se svakako više nikako ne smiju dogoditi kada nam zaposlenici na radnom mjestu gube život. Zašto nam je važan ta poruka poruka fizičke zaštite i poruka u zakonskim okvirima jačanja djelatnosti kroz davanje statusa službene osobe, upravo zato da lakše se zaštite, da lakše ostvare na nekakvu i zakonsku satisfakciju socijalne radnici, ali da se digne i dignitet struke, značaj te djelatnosti. To su visoko kvalificirani stručni radnici koji su usmjereni na pomaganje našim građanima i oni su tu upravo zbog toga što ih građani, odnosno što ih država i društvo treba i to nam je sada izuzetno značajno. Sigurno da smo jedna od rijetkih djelatnosti koja je evo imala nesreću da gine na svome poslu od strane onoga ko
kojima je bila pomoć ukazana. Ova poruka sigurno će puno značiti kolegama. Mi smo svi zajedno danas zahvalni na podršci koju u ovom smislu smo dobili od predsjednika. Ja kao ministrica i znate i sami da smo vrlo često isticali da u djelatnosti ima puno problema, od organizacijskih neadekvatnih prostora, od materijalnog statusa samih zaposlenika, od broja zaposlenih, u tom pravcu kontinuirano i trajno radimo. U ove 3 godine nešto smo napravili, imamo zacrtane planove za ubuduće, međutim ovo što je danas najavljeno nam je izuzetno važno. Važno nam je bolja jačanje međuresorne suradnje, podjela dužnosti i odgovornosti. Imamo prilike, sada su već zakoni u tijeku, izmjena zakona kaznenog je u tijeku, tako da ćemo moći ovu odredbu uvrstiti. To je, a i zakon o socijalnoj skrbi koji najavljujemo, koji će donijeti i poboljšanje organizacije rada same djelatnosti, ali isto tako moramo naglasiti i neka poboljšanja koje su smjerena na naše korisničke skupine, odnosno na naše građane. Kada konkretno, u vama isto pitanje kao i gospođi Karačić, dakle kada konkretno se može očekivati da će socijalni radnici imati status službene osobe? I danas sam razgovarala s nekim socijalnim radnicima i ističu problem da je jedan socijalni radnik na 150-200 obitelji, kako to riješiti? Evo, upravo sam sada rekla, izmjena kaznenog zakona je u tijeku, dakle i ona će se i ta izmjena, jel, odnosno statusa službene osobe socijalnog radnika uvrstiti u ovaj prijedlog. Dakle, to je sada, jel, pred donošenjem. A što se tiče poboljšanja kvalitete rada kroz prostor, odnosno kroz veće zapošljavanje, također radimo kroz planove i financijske planove zapošljavanja. Ako se nema sami godina upozorava, je li se zaista trebalo dogoditi ovo da se neke promjene počnu? Pa mi stalno uvodimo promjene. Ovo je jedan strašan i stravičan primjer koji nam je otvorio dodatne probleme, ali isto tako i dodatne mogućnosti za zaštitu. Ako se ne varam, molim vas, ispravite me ako se varam, ova konkretna preminula osoba, dakle koja je tragično preminula, je upozoravala na počinitelja da joj prijeti, da prijeti čak i fizički, i nije bilo reakcije. Je li to točno? Ako jest, zašto nije bilo reakcije i tko će za to odgovarati? Evo pa, vidjeli ste danas, već je bila izjava od strane policijske uprave Osječko-baranjske da rade oni unutarnje izvide. Prijava je išla i to stoji u spisima u Centru za socijalnu skrb Đakovo i na tome se u osvjetljavanju okolnosti cijelog događaja radi i na tome. Vidite li vi svoju odgovornost? Ja se uvijek sam isticala da se u svom poslu odgovorno ponašam i sve ono što činim na poboljšanju sustava. Da li možemo ovakove stvari spriječiti? Svi zajedno ćemo raditi na tome da je učestalost nemilih događaja, bez obzira da li su vezane za sustav ili općenito u društvu, bude manja. Ono što moram reći i istaći kada govorimo o odgovornosti, ja ne želim dijeliti, ali bih upozorila da postoji jednostavno u društvu jedan obrazac ponašanja gdje se vrlo često u zadnje vrijeme, bilo kroz društvene mreže, širi nekakav negativan stav prema socijalnim radnicima. Prozivaju se da su neradnici, pa čak i evo jučer, moram iskreno reći, sve mediji, sve tiskovine su vrlo korektno izvještavale o ovom nemilom događaju u Đakovu, ali su bili isto tako vrlo ružni i vrlo nekorektni dolje komentari ispod tih tekstova u kojima se pozivalo na daljnje osvete, na daljnje ubojstva, na daljnje huškanje, što mislim da je odgovornost za ovakove nemile, teške zločine sigurno na svima nama. Kolega,